Zdravo dječaci i djevojčice, ja sam teta Lana. Danas ću vam ispričati jednu lijepu priču koja se zove Duga Božjih obećanja. Zlatni stih nalazimo u Postanku 9.13. Tamo piše: Dugu svoju u oblak stavljam, da zalogom bude savezu. Poruka ove priče je: zahvalni smo Bogu na njegovim obećanjima. Jesi li ikada vidio dugu? Ponekad ju možete vidjeti nakon kiše. Noa i njegova obitelj vidjeli su prvu dugu koju je Bog načinio. Znate li zašto? Životinje su bile nemirne, slonovi su nervozno trubili jedan drugome. Majmuni su neprestano čavrljali i divlje se ljuljali oko rešetaka svojih kaveza. Konačno, Bog je rekao Noji: vrijeme je da napustiš arku. Stoga je Bog poslao anđela da otvori teška vrata. Životinje su tutnjale niz rampu, klokani su sretno skakali naprijed-nazad, a lavovi su rikali. Noa i njegova obitelj bili su i sretni i tužni u isto vrijeme. Bili su jako sretni što su izašli iz arke, ali bili su tužni zbog onoga što su pronašli izvan arke. Zemlja je bila tako ružna, velike stijene prekrivale su zemlju. Iako je nova zelena trava iznikla gotovo svuda i mlado je drveće počelo izbijati iz zemlje, ništa nije izgledalo poput predivnog svijeta kojeg su ostavili kada su ušli u arku. Ali bili su sigurni, Bog je održao svoje obećanje. Tako je Noa sagradio žrtvenik i okupio svoju obitelj oko njega. Zahvalili su Bogu što je održao svoje obećanje da ih sačuva od užasnog potopa. Slavili su Boga za njegovu zaštitu. Bog je dao Noinoj obitelji poseban blagoslov. Imajte mnogo djece, rekao je Bog, napunite zemlju. Zatim im je Bog dao obećanje. Daje vam obećanje i svima koji će doći nakon vas. Iako će kiša padati, nikad više neću uništiti cijeli svijet potopom. Pogledajte u nebo i vidjet ćete znak mojeg obećanja. Noa i njegova obitelj su pogledali prema gore. Sjajna duga protezala se preko neba. Nikada prije nisu vidjeli tako nešto. Kada god vidite dugu u oblacima, rekao je Bog, možete biti sigurni da ću održati svoje obećanje. Noa i njegova obitelj dugo su stajali blizu žrtvenika. Pjevali su pjesme hvale, molili su molitve zahvalnosti. Imali su dugu znak. Znali su da će Bog uvijek održati svoja obećanja i mi to znamo također. Bog nikada više neće prekriti cijeli svijet vodom. On još uvijek drži svoje obećanje duge. Kao što je Bog održao svoje obećanje Noji i njegovoj obitelji, Bog će održati svoja obećanja i nama danas. Možemo pronaći njegova obećanja u njegovoj riječi Bibliji i možemo biti sigurni da će ih on održati jer nas jako voli.